Berlin je grad baš po moje mjeri. Njegovi sadržaji su osebujni i nepredvidivi. Najviše me se dojmio zoološki vrt u kojem sam se zadržala 6 sati. Otok muzeja je sjajno mjesto za učenje i razgledavanje umjetnosti i povijesti. Kebab kod Mustafe poseban je specijalitet za koji ćete čekati u redu i do sat vremena, ali vjerujte, isplati se. Podzemno je mjesto gdje možete vidjeti pravu berlinsku modu i raznolikost. Vikend je vrijeme za buvljake i pronalaske jeftinih vintage komada i sitnica za stan. Memorijalni centar Europe, posvećen Židovima u Drugom svjetskom ratu, otkriva nam svoju ljepotu kroz igre sjena koje nam u isto vrijeme otkrivaju bol, spokoj, različitost, jednakost, hladnoću, ali i toplinu ovog mjesta. Neopisivo. Posjetila sam i Brandenburška vrata, East Side Gallery, ostatke dijelova Berlinskog zida oslikane grafitima sa zanimljivim porukama. Na Alexanderplatzu sam obavila shopping, i to dobar, i popila kavu. Sve što je lijepo kratko traje, a ja se nadam skorom povratku u ovaj prekrasan grad.